Poznata svjetska TV postaja CNN objavila je da bi Hrvatska mogla postati nova turistička meka bogatih i slavnih. Lijepe plaže, izvrsna kuhinja i jedrenje razlog su zbog kojeg CNN predviđa da bi upravo Hrvatsku poželjele doći poznate zvijezde kojima Dubai, nakon dolaska na rub bankrota, više neće biti zanimljiv. Dok jednom ne smrkne, drugom ne svane, a zvijezda Dubaija sve više tamni. Spektakularne građevine, luksuzni hoteli, ugodna klima, lijepe plaže. Sve to krasilo turističku prijestolnicu svjetskog jet seta. No stvari su se promijenile. Dug od 80 milijardi dolara doveo je grad do financijskog sloma, a time i nagnao zvijezde na promjenu omiljenog odredišta. CNN tvrdi da će bogati i slavni o Hrvatskoj ponovno otkriti sve ono što su već znali 80-ih godina. Kaže kako je rat u Hrvatskoj odavno završen, a njezine prednosti, prekrasne plaže i vrhunski gurmanski užitak ostale su. Kažu i kako su draži Hrvatske već upoznali Sharon Stone, Clint Eastwood, Steven Spielberg, Robert De Niro, Gwyneth Paltrow. Kad dolaze u Hrvatsku, zvijezde uglavnom posjeću u Dubrovnik. Bili su tu i Richard Gere, Beyoncé, George Lucas, Kevin Spacey. Ako se prognoze CNN-a pokažu točnima, hrvatski bi turizam dolazak takvih zvijezda trebao iskoristiti. Možda ne možemo ponuditi glamur kakav je nudila kula od karata u Dubaju, ali barem možemo pokušati iskoristiti činjenicu da se ona srušila.